Yeah. Hrvatska je uistinu mala. Svatko svakoga zna, uvjerili smo se tisuću puta radeći ovaj posao. A kada još k tome do vas dopre zanimljiva priča o osebujnoj osobi, round characters teško je definirati, moraš biti blizu, upoznat, da bi ocijenio. Jer svaka crta krivo povučena značila bi pogrešnu konačnu ocjenu. Nogomet ili košarka, ajde, tražimo one koje mogu privući uz ekran, je li to Aco Petrović ili Andy Bara ili Zdravko Mamić do jučer. Ali priča mora imati temelja, imati smisao. A onda nam vele otiđite do Osijeka ili Jurjevca, tamo ćete upoznat čelnog čovjeka jednog od najboljih prvoligaša ove sezone, Zrinskog. Ivan Komak, analitičko-organizacijski genijalac i altruist, genij, ili čudak sa nerealnim osjećajem okoline u kojoj egzistira. Ivan Komak, od smetlara, vozača kamiona, do dioničara Osječke pivovare, čelnika nogometnog kluba Vihor u kojeg je upucao svojih milijun tadašnjih maraka, do vlasnika brenda Osječke pive 1664, trenutno predsjednika Zrinskog s kojim puca na našu premijernu HNL ligu, ali i dalje od toga. Pažnju je usmjerio na sebe u kvalifikacijama za popunu prve lige, kada je uoči dvoboja sa Kustošijom smijenio trenera i odradio kvalifikacije na radost navijača Zrinskog, izbacivši ZG klub i Samira Toplaka na klupi. Komak je uvijek volio raditi i kada su ga žalili, pomalo s podsmijehom promatrali njegove putešestvije, on je bio sretan, zadovoljan što radi i stvara, i sanjave. Šta je kod mene, ništa nije slučajno. Ovo kod mene. To su djela, to je neka što bi ljudi rekli viša sila, a viša sila koja je, to je dragi Bog, ne mogu reći viša sila. Kao poduzetnik imao je oponenata, a kojih danas u Hrvatskoj nema, no i u teškim trenucima je nastavio sanjati to dvije stvari, dva svoja životna cilja. Želim da imamo dva brenda, Hrvatska. Do sad imamo Vegetu. Hoću da bude crni Ralder broj jedan u svijetu i nogomet da budem ja broj jedan u svijetu u nogometu. Ekipa Zrinskog, u ostalom kao i Vukovar i Cibalija, visoko su na ljestvici prve lige. Zadovoljava li ga ta činjenica da je u ovoj sezoni dobro grabi sa Zrinskim? Podsjećamo, tri sezone njegov klub se penjao po ligu više na čelu upravo sa Ivanom Kobakom. Prije 16 godina u Slatini, jer su mene bacali za smetlara, nisam 11 godina radio i kad su me morali primiti, bacili su me u Slatini za smetlara, tako je to, i ja tamo bio. I točno se sjećam, u Dajcu, pokidanom sudu, sjedalo ja kao pomoćni radnik, kao gazde, sve skupa sjedim, i onda mi je došlo da ću biti prvak svijeta. Evo, to je 16 godina, u nogometu, ne samo sa klubom, nego sa reprezentacijom. Evo, to je moje djelje. Možete mi to sad pojasniti što želite kazati? S klubom i s reprezentacijom? Najprije s klubom, onda kad ću biti s klubom, onda će primijetiti da jedino Hrvatska može samo biti prvak svijeta. Možda nije biti dovoljno biti drugi na svijetu? Ne. Smjena trenera, ne prvi puta u oči krucijalnih dvoboja u klubovima koje je vodio kao predsjednik, kada je sjeo na klupu prvog tima, recentno u kvalifikacijama s Kustošijom, to podsjeća na, recimo, zarebačkog Medića, neki kažu poput nenadmašnog Zdravka Mamića, no i u tom slučaju Komak ima objašnjenje. Jer ja sam pobjedio. Da nisam smijenio, ne bi još i gore. Ja sam to, gledajte, četvrti put u životu mijenjao trenera na kraju, svaki put sam uspio. Pa ja ga ne mijenjam što želim ja biti, pa to je obaveza. Šta mislite, da nisam uspio, čija bi bila bruka? Ko bi to prihvatio, taj rizik što sam ja prihvatio? Niko. Niko ih nije nadigrao ko mi. Ja planiram i na godinu biti prvi u Premier Ligi. 75% igrača se ne otkrije. 25% se igrača otkrije koji igraju u ovoj prvoj kadeti, junioru i prvoj HNL Ligi. A ovi drugi ne, poselimo po drugim mjestima. Tu treba, tu ih treba otkriti. Tu treba znat raditi. I onda nisu tu milioni i novci, nego znanje. Kakav je odnos Zrinskog, Komaka, sa ostalim nogometnim prijateljima u Županiji, posebno sa starijim bratom NK Osijekom? Ja sam taj koji pružam ruku i ja želim sa svim klubovima, ja ću sad obići sve klubove malo u razgovor s njima. Meni je drago što je došao sad Zoran Zekić, koji je normalniji od ovih što su bili, gledajte. To su svi bili ljudi bez iskustva koji su se htjeli dokazati, sad se pokazalo koliko vrijede. U Osijeku jedno što imate, imate novac, a drugo niš nemate. Ima u Osijeku novca? U klubu, oko kluba? Oko kluba govorim. Ja kažem, ja ću trošiti 5 puta manje od njih i bit ću ispred njih. Kad uđete u prvu ligu? Vidite, zašto kažem Osijek?
Tamo je, ne znam, 90-100 ljudi na ugovor, na platnom spisku. Ja sam rekao, to i Cibali je prije 4 godina. Pa odite u stečaj, krenite. Ja za sad nemam nikog zaposlenog u mom klubu. I kad ćemo biti u Premier Ligi? 3 zaposlene, ne može biti više. Sam treba biti red i rad. Red i rad treba biti tako. I neko ko zna, mora biti jedan gazda. E, to vam isto što ja kažem, ljudi. Imate 20 medicinskih sestara, nemate kirurga. Bez kirurga one ne vrijede ništa. Zaintrigirao je javnost izjavom da će kada, kako kaže, uđe u prvu HNL, preseliti klub u Zagreb. Zašto? Meni ovaj grad do sad nije ništa, nego je kontra. Ja platim maltene 100.000 šta jesam tu, a ništa ne dobijem od gradu. Ni za djecu, ni za ja. A svi klubovi, zašto? U Osijeku ovom rangu ja dobijem, u Zagrebu, u ovom rangu ja dobijem 250.000 eura i još 200 do 250.000 mogu na djeci koja treniraju, koja rade, da zarade. A ja ovdje imam i djecu, imam sve skupa, ne dobijem od nikog ništa. Još moram platiti za teren. Znači, ljudi nisu bili sluha. Ja ih ne zamjeram to. Ali ja ću im to dokazati zato. Ali bit će vremena, još ćemo razgovarati. Ja sam to rekao, ljudi. Ja ću za dve godine postavljati gradonačelnika, za 4 vladu. Jer kad napravite rezultate u privredi i u nogometu, onda znači da nešto znate. Koliko Ivan Komak daje svoga novca u nogomet? Godišnje idemo reći sada 600.000 eura, ja tako. Pa ja za 1,5 milijuna eura doću u Premier Ligu i doću za 1,5 milijuna i 1/1. Na upit koja je razlika njega i ostalih čelnika u našem nogometu, rezolutno odgovara. Ja dajem svoje novce, oni daju tuđe. I oni dijele tuđe novce, ja dijelim svoje. Na svom poslovnom, ali životnom putu vjera mu je od posebne važnosti, u stvari presudna. Dragi Bože, budi mi put, istina i život. I nikog se ne bojim. Zašto? Želim maksimalno raditi pošteno i korektno. Nisam savršen, ali nemam zle namjere. A to je jako bitno. Ja ne trošim vrijeme na revanšizmu. Šta ja sam imao 100 protivnika, 11 kaznenih prijava protiv mene, sudova, ne samo to. I sve sam pobjedio i ostao. Novac mu nije od presudne životne važnosti, više ga promatra kao gorivo koje je potrebno za pokrenuti recimo kamion, kako kaže. Iako uvažava prethodno nabrojene ličnosti s kojim ga javnost uspoređuje, on kaže želi biti svoj. Ja želim nešto biti posebno. Ja želim biti Ivan Komak, kao i u nogometu, tako najprije o privredi, jer nogomet bez privrede ne ide. Znači, kako ovdje smatram da je korektno, pošteno, nešto zdravo, tako smatram i u nogometu. I ja želim tu moju vjeru prenijeti na nje, jer ja vjerujem ovo što sam vam pričao, ja u to vjerujem. Znači, vjerujete da će Zrinjski ove godine biti prvak? Tako je. Ovdje ne sam, nego planiram 3 kola prije kraja da budem prvac. Dobro, ali ostaćete u Osijeku ako bude sve u redu, odnosno u Osječkom baletskom županiji? Zavisi i gradonačelnik šta ćemo se dogovoriti. Jer ja moram biti i trgovac, dogovorac, tu su i pare u pitanju, ljubav. Iako nema neku dramatičnu opoziciju u svom poslovnom okružju... Ja čak volim, ja čak stvaram sebi opoziciju. Da vas napiju? E tako, gledajte, zašto volim opoziciju? Da nisam opozicija, pa ja bi napravio u pivari, šta da je stranka, neko staju iza mene. Napravio bi gafove, ova stranka propane i bili bi puni zatvori, ja bi bio u zatvori, tako. Ovako 3 puta mjerim, 1 put režem, jel tako? Tako. Ivane, svako dobro želimo i družimo se ponovno vrlo brzo i u našem studiju. Hvala vam lijepo i pozdravim sve gledatelje i šta bi rekao, ne znam šta. Pratimo Zrinjski. I vjera u Boga i to je to. Hvala vam lijepo. Bilo kako bilo, Zrinjskom i Komaku želimo svako dobro. Sigurno je jedno, naš nogomet ima u njemu osobu koja će sigurno u narednom periodu još više intrigirati javnost. Pozornost je kod nas isprovocirao, a onda obično nakon toga slijedi spektakl. A bez njega sport je ipak pomalo, složit ćete se, prazan. Yeah.